Nadasve velika i dragocjena obećanja. 4. ožujka. Jer si ti, Gospodine, pouzdanje moje, višnjega si izabrao sebi za utočište. Psalam 91. 9. stih. Komentar. To nam daje ključ za sigurnost svetaca. Njihova će snaga velikim dijelom ležati u tome što primjenjuju upozorenja apostola što se tiče sadašnjeg vremena, pa stoga znaju kako se čuvati spletki protivnika. Izabrani će biti toliko u skladu sa Gospodinom i toliko ispunjeni s duhom njegove riječi i toliko blagoslovljeni sa izvršavanjem svojih prednosti kao podžeteoci u ovoj žetvi i toliko skloni polaganju svojih života za istinu i u njenoj službi, da ni jedna od tih zamki i zabluda protivnika neće biti od posebne privlačnosti za njih. Ponovno čitamo tekst. Jer si ti, Gospodine, pouzdanje moje, višnjega si izabrao sebi za utočište. Psalam 91. 9. stih.